nami so danes gospod Goran Pavlović, ki je zadolžen za vse v turistični skupnosti v Opatiji, če sem jaz prav razumela. Tukaj je še en mladi gospod, ki nam bo danes tudi nekaj zaigral. To je Vedran Lužič, slikar in glasbenik, ki je dobil tudi Porina za najboljši jazz album. Hvala vam na odazivu. Evo, u sljedećih 20 minuta ćemo vam predstaviti najnovije vijesti iz Opatije, pogotovo što se tiče ulaganja u hotele, outdoor programe, zatim projekt prekogranični koji radimo sa našim prijateljima iz Pirana i na kraju kalendar događanja za ovo ljeto, odnosno do kraja godina. Ove godine se u Opatiji jako puno toga ulaže, znači tvrtka Liburnija Riviera Hoteli, koja je najveći opatijski hoteljer, je ove godine ona je zadnjih par godina u velikom investicijskom ciklusu, tako da ove godine su stvarno dosta hotela u Opatiji obnovili. Prije svega mi smo jako sretni i ponosni što je hotel Imperial, drugi najstariji hotel u Opatiji, konačno renoviran i on sada će poslovati pod imenom Remisen Premium Heritage Hotel. Imperial, znači on dobiva posebnu oznaku Ministarstva turizma kao hotel baština, odnosno povijesni hotel. Bio je do sada 3 zvjezdice, podiže se na 4 zvjezdice kategorija, dobiva wellness centar i kompletno, znači i vanjsko unutarnje preuređenje hotela je provedeno. Otvorenje hotela je sad kroz par dana, znači već ja mislim sljedeći tjedan prvi gosti dolaze. Zatim Remisen Premium Vila Basija, to je u biti jedna mala povijesna vila koja se nalazi u sklopu hotela Palace Bellevue, znači ona je depadansa Grand Hotela Palace. Također jedan dodatni kapacitet za Opatiju i jedna jako lijepa vila na mirnom dijelu grada. Onda također je hotel Istra koji je ostao na 3 zvjezdice, međutim njemu je cijeli jedan blok, znači cijeli jedan dodatni blok soba dograđen, uređeni su javni prostori. Dosadašnji hotel Residence koji je imao 2 zvjezdice je također kompletno renoviran i ima, znači sada postoje sa 3 zvjezdice, uređene su kompletno sobe. Zatim u hotelu Admiral, on je prije nekoliko godina također kompletno renoviran, a ove godine je preuređen wellness i izgrađene su nove kongresne dvorane, jer u tom dijelu Opatije, kao što znate, je Grand Hotel Adriatic koji je ima veliki kongresni prostor i onda manjih kongresnih dvorana uvijek treba, tako da su se odlučili dograditi još nove kongresne dvorane u hotelu Admiral. I premium sobe su preuređene, znači povećan je broj tih soba, dok je Grand Hotel Adriatic koji već dugi niz godina muku muči sa problemom parkinga, baš zbog kongresa gdje dolazi jako puno sudionika koji možda i ne borave u hotelu, u fazi je trenutno, znači u završetku izgradnja garaže, a preuređena je kompletno recepcija, lobby, restoran, tako da je tu se podigla jedna razina kvalitete za goste koji će boraviti u hotelu. Isto tako već su nam za 2019. godinu najavljeno preuređenje, odnosno dogradnja velike nove kongresne dvorane u Grand Hotelu, u Remisen Premium Hotelu Ambassador. To je, znači, oni sad trenutno jesu jedan od najvećih kongresnih hotela, međutim, zbog potreba kongresnih organizatora odlučili su se za izgradnju kongresne dvorane do 1000 sudionika, znači to bi trebala biti najveća kongresna dvorana u Opatiji. Također, dugo godina zatvoreni hotel Paris, već su neki pripremni radovi krenuli, ali u principu ono pravo preuređenje kreće na jesen i sljedeću godinu dočekujemo, znači nakon što je više od 20 godina hotel bio zatvoren, ponovo će otvoriti svoja vrata gostima. I također je u ovom trenutku izgradnja jednog luksuznog, možemo reći, resort hotela, klub Hotel Ika, koji se nalazi na samoj granici između Lovrana i Opatije. To će biti stvarno jedan vrlo luksuzni hotel. Inače je u vlasništvu Auto Zubak grupe, znači oni su zastupnici za Volkswagen grupu u Hrvatskoj, znači da prodaju Volkswagen vozila, međutim u turizmu su već nekoliko godina, kod Senja isto tako imaju jedan resort i sad su se odlučili, znači u Iki otvoriti drugi
Opatija je oduvijek bila mjesto gdje su ljudi dolazili uživati u prirodi, u svježem zraku, tako da mi kroz već dugi niz godina razvijamo tu ponudu outdoora. Poznate su nordijske šetnje i trekking na našim povijesnim stazama, Lungomare, također Carmen Silva koji smo prošle godine dodatno označili i pripremili da bi gosti mogli bez problema pronaći rutu iz centra Opatije u tu šumsku šetnicu. Isto tako veliki je broj planinarskih ruta i staza koje vode prema Učki, prema Veprincu. Naše planinarsko društvo Opatije je izdalo knjižicu Opatijska planinarska obilaznica koja ima čak 45 km šetnica obilježenih sa više od 20 kontrolnih točki, tako da znači, oni zaljubljenici u planinarenje i hodenje u prirodi mogu osim pronalaženja novih lokacija također bilježiti svoj napredak kroz Opatijsku planinarsku obilaznicu. U Parku prirode Učka imamo 5 poučnih staza za koje znači, pričaju o povijesti ili o području koje je. Imamo i Land Art stazu koja je znači, staza kroz prirodu sa umjetničkim instalacijama napravljena, vrlo zanimljiva i ima 180 km biciklističkih staza, a Park prirode također nudi najam mountain bike-a. Tu su još naravno slobodno penjanje, zmajarenje i jahanje, a novost ove godine je Sight Run App, odnosno aplikacija za razgledavanje grada za trkače. Znači ljudi koji nemaju vremena preko dana možda sa vodičem obići Opatiju, a bave se trčanjem, mogu znači, preuzeti aplikaciju na mobitel i putem slušalica znači, aplikacija ih navigira rutom i kako prolaze kroz Opatiju, tako im govori o znamenitostima preko kojih su prošli. Ima preko 20 točki interesnih koje se obilaze, znači ruta ide od Opatije do Voloska i nazad, znači na početnu točku i u biti to je onaj najzanimljiviji dio Opatije gdje je i povijesno i prirodno jako lijepo. Također, brojne su mogućnosti za aktivnosti na moru, kajaking sve više tražen stup, znači stand-up paddling, kao jedan aktivan sport koji je dostupan svima. Za one zaljubljenike u ribolov nudi se znači big game fishing, ronjenje, isto tako znači stvarno velik broj mogućnosti za outdoor aktivnosti. Mi smo prošle godine potpisali ugovor, odnosno prihvaćen je projekt u sklopu Interreg europskog projekta. Radi se o projektu Rivijera kroz 365 dana Rivijere koji smo već pred 5 godina radili zajedno sa općinom Piran koja je vodeći partner u projektu. Znači, grad Opatija, turistička zajednica Portoroža i Opatije, te u ovom projektu, znači broj 2, su se uključili fakulteti u Univerza na Primorskom, znači Pirana, odnosno naš fakultet za menadžment u turizmu i ugostiteljstvu. Radi se o projektu koji ima za cilj promociju kulturne i prirodne baštine, zaleđa turističkih centara kroz turističke sadržaje. U biti radi se o razvijenju 6 itinerara prekograničnih programa pod nazivom Walk and Taste. Jedna od manifestacija koju smo mi već krenuli provoditi je Walk Art and Wine i Učka, Veprinac i Volosko. Već smo 1. svibnja, znači za praznik rada, održali outdoor dan u Parku prirode Učka i obilježavanje praznika rada u Veprincu. Imali smo preko 500 sudionika, to su bili i domaći i strani gosti, imali smo organiziran prijevoz iz Opatije do Poklona na Učki, gdje su onda gosti mogli izabrati 5 različitih aktivnosti, 5 programa za outdoor aktivnosti, od vožnje bicikla, pohoda na vrh Učke, na Vojak, a isto tako imali smo i tradicionalni Mama Beba Učka maraton gdje su u biti mame sa bebama u kolicima, također cestom prema Vojaku, to je nekih 6 km hoda uz brdo,
osvajale znači, sa bebama vrh uspjeha. Na Vetrincu koji je srednjevjekovni gradić, su se opet održalo se znači, tradicionalno obilježavanje praznika rada. Grah tradicionalni se dijelio svim posjetiteljima, ali isto tako smo imali prezentaciju autohtonih proizvoda i zanata, srednjevjekovne radionice, znači gađanje sa lukom i strijelom, mačevanje, i naši umjetnici su imali na najljepšoj lokaciji, ispred crkve Svetog Marka na takozvanom Briduhu, gdje je prekrasan panoramski pogled na Kvarner i na Opatiju. Imali su svoju umjetničku koloniju gdje su izložili svoja djela i naravno uz ugodan glazbeni program se moglo lijepo odmoriti. Nastavak te manifestacije Walk Wine and Art je na Voloskom i održat će se 31. svibnja, znači krajem ovog mjeseca. U biti to je centralno događanje manifestacije koja počinje danas. Gurme priča Opatijske rivijere, naša tradicionalna gastronomska manifestacija koja u biti okuplja svake godine veliki broj restorana koji za goste i stanovništvo pripremaju posebne menije, tako da utorkom i četvrtkom nude ponudu vrhunskih jela s autohtonim namirnicama. Naravno, tu su naše neobilazne škampe, kvarnerski škamp, šparoge i ostale delicije. Isto tako u sklopu ovogodišnje gurme priče imamo i ponudu slatku gurme priču, znači uključili su nam se i kavane, slastičarne koje nude posebne slatkice povodom događanja. A 31.5. na Voloskom ćemo imati stvarno jedno gastronomsko, umjetničko iskustvo na Voloskom, gdje će sa brojnim umjetničkim galerijama, glazbenim programima i naravno našim vrhunskim restoranima gosti moći uživati kroz cijeli dan. Za glazbeni program će se potruditi upravo Vedran Ružić sa svojim Night Speaking bandom. Pa evo, da predlažem u biti da nam on pokuša dočarati kako će to zvučati na Voloskom 31.5. a nakon toga će nam reći nešto više o događanjima koje se još kroz ljeto održavaju na Voloskom. Evo, hvala puno na najavi, baš predivna najava. Prvo ja bih reći nešto rekao, opet da sedim onda svirao, da sam sebi napravim lektiru. Nikad nisam ovako svirao pred toliko ljudi koji sjede, a i imaju posao. Još nešto, obično u sebe uvijek vodim barem još 2 člana benda. Kako gospodin svuda i svira i onda sam došao ja. Svirat ću vam jedan mali miks, kako ja egoistično to nazivam, mojih hitova.
petom na Olovskom. Program se zove Night Speaking. To je inače moj prvi album kojeg sam izdao 2015. godine. Na albumu smo svirali i svirat će 31. Zvijezdan Ružić na klaviru, Tonči Grabušić na bubnjevima. Ne znam se čuli neki za njih. Jako aktivni više nagrađivani jazz glazbenici. Kako se inače bavim slikarstvom, sad sam se završetku Akademije primijenjenih umjetnosti u Rijeci, s ciljem povezivanja dolaze slikarstva i ostalih umjetnosti. Tamo je i galerija, odnosno ateljer gdje će se moći razgledati radovi, a 2. i 3. lipnja, odmah nekoliko dana nakon toga, očekuju nas Jazz for Trinity. Evo, kako smo iznadili ovo šanski Jazz for Trinity, gdje će nastupati ostali gosti. Sad će nam gostovati jedan ljubljanski duo, Cafe Jasmin, Cafe Jasmin, inače violina i gitara, jako simpatičan duo. Oni će biti na jednoj lokaciji, dok će na drugoj lokaciji biti Bruno Mičkić trio, a još će doći poneki gosti, a dođete vidjeti pa pogledajte koji će tu nastupat. I 23.7. Saturday for Trinity, to vodim sa kolegicom Tatjanom Srdić, koja je, moram spomenuti, završila tu u Ljubljani, mislim španjolski i slovenski jezik. I ona jako voli tako salsu, kubanke i brazilke, pa će dovući original koja je sve brazilke. Evo, hvala puno. Ljetnu sezonu na ljeto u Opatiji otvaramo sa koncertom The Dire Straits Experience. Radi se u biti o koncertu Chrisa Whitea, koji je bivši član Dire Straitsa i 6 vrhunskih svjetskih glazbenika. Znači oni će otvoriti ljetnu sezonu na ljetnoj pozornici u Opatiji, znači na otvorenoj sceni, gdje čekamo stvarno veliki broj gostiju i ljubitelja Dire Straitsa. Odmah nakon toga se nastavlja Kvarner Wine Fest, znači to je veliki festival vina. Preko 100 vinara, ne samo iz Hrvatske nego i svijeta će sudjelovati na tom sajmu koji će se držati u sportskoj dvorani Marina Cvetković u Opatiji. Zatim nam dolazi 15. do 18.6. Summer Sensual Days Opatija. Radi se o festivalu bachata i kizombe, to su plesovi, znači srodni salsi. I to je festival koji je prethodnica Rovinjskom velikom festivalu salse, znači isti organizatori su proširili događanja iz Rovinja na jedan vikend u Opatiju, tako da oko 400 sudionika očekujemo. Radi se o, znači, naravno večernjim eventima, zabavama i tako dalje, ali isto tako ljubitelji salse, bachate i kizombe mogu preko dana pohađati radionice sa vrhunskim instruktorima, znači ima preko 15 instruktora i 6 DJ-a posebno dolazi, znači, za te večernje partije. I onda na kraju 6. mjeseca imamo našu poznatu povijesnu operu Eros onoga svijeta od Jakova Gotovca, također na ljetnoj pozornici, jedna lijepa atmosfera pod vedrim nebom, znači opera Eros onoga svijeta. Koji izvodi sam? Ovako, mislim da tu ste me malo zaskočili, nisam se dobro pripremio, moram priznati, jer iskreno nije još išla puna najava. Festival Opatija danas isto tako ima pres konferenciju koju najavljuje sva događanja. Ako se ne varam, trebalo bi biti ili kazalište komedija ili iz Zagreba, u svakom slučaju je kazalište. Ali nije reći ne, provjerit ću vam, evo, pa ću vam javiti, ispričavam se. U biti kraj 6. mjeseca, početak 7. mjeseca je rezerviran za naše glavno ljetno događanje, znači koje je u organizaciji turističke zajednice grada Opatija, Retropatija, glazbeno-scenski spektakl koji se zbija 4 dana u Opatiji. Otvaramo ga sa musicalom Mamma Mia. Zatim 29.6. to je petak, imamo veliki koncert Kojota. To je rock dan na Retropatiji, znači gdje će na nekoliko lokacija u gradu biti samo rock glazba. A 36. je centralno događanje Retropatije kada zatvaramo glavnu prometnicu. Na preko 40 lokacija ćemo imati šetnju, tako reći, kroz glazbenu povijest od 20. 30. pa sve do roka, odnosno diska. I u biti u sklopu tog događanja imamo Queen Tribute Band na jednoj lokaciji, te na ljetnoj pozornici završavamo sa najvećim disko partijem na otvorenom, velika disko kugla 2 metra promjera,
i preko 1000 ljudi u isto vrijeme, znači zabavljaju se i onda 1.7. završavamo sa Blame It on the Boogie Party, znači malo usporavamo ritmove i opuštamo se. A kako sve to izgleda, evo imamo jedan kratak video kako je prethodnih godina izgledalo, pa možete malo i da dočaramo vam atmosferu. Kao što možete vidjeti. Također, sredinom srpnja imamo još jedno zanimljivo događanje koje će možda vas zanimati. Znači, naša jedna tradicionalna regata opatika, pomosti vozižat, kako po domaći kažemo, znači svi na jedrenje. U biti radi se o jednom natjecateljsko neformalnom druženju gdje se jedri ispred Opatije, znači od Opatije do Iščića ili Lovrana i nazad do Voloska i opet do Opatije, ovisno naravno o vremenskim uvjetima i jačini vjetra, gdje su u biti svi pozvani, znači možete doći, priključiti se na jedrilicu od lokalnih, znači vlasnika jedrilica, biti član posade, osjetiti kako je to jedriti ispred Opatije, uživati naravno u prekrasnom pogledu na Opatiju. Znači, regata se održava 14.7. pa evo, ako ste zainteresirani, svakako dođite. Dalje nastavljamo sa događanjima u 7. mjesecu. Tu svakako prvo što izlazi i što je najjače je ponovni koncert Cukera na turneji World Wanted Tour, koja se, znači to je svjetska turneja Cukera. Ponovno dolazi u Opatiju, mislim da je bio pred nekih 10, možda i 15 godina u Opatiji, znači na ljetnoj pozornici, njegov koncert. Prije toga, znači imamo i naš tradicionalni Liburnija Jazz Festival.
koji, znači, Elvis Stanić već dugi niz godina organizira u Opatiji sa vrhunskim glazbenicima. Ja ću samo pročitati za ovu godinu glavno ime, znači Mike Stern i Randy Brecker band, znači jedan vrhunski jazz band koji će svakako napraviti dobru atmosferu na ljetnoj pozornici. To je već tradicionalno za Liburnija Jazz Festival. Ono što možda se toliko ne zna, a jedna je zanimljivost, svakog utorka u 7. i 8. mjesecu naš Liburnija Classic klub, znači vlasnici oldtimer automobila, nude za goste Opatije besplatne vožnje Opatiju. Znači svakog utorka u poslijepodnevnim satima, mislim od 19 sati, ispred hotela Mileni su ta vozila parkirana i vi kao ako se nalazite u Opatiji možete doći kod njih i oni će vam napraviti jednu vožnju kroz Opatiju, znači imaju rutu od nekih 5-6 km do Voloska i nazad do Opatije u jednom klasičnom automobilu, imaju stvarno lijepe aute od 1940-ih pa na ovamo, znači uvijek je barem 5-6 automobila izloženo pa možete izabrati onaj koji vam se najviše sviđa. A 21.7. je naša isto tako tradicionalna manifestacija Opatija Carski grad, kada se vraćamo u povijest Opatije, u austro-ugarsko doba, gdje opet imamo veliki broj sudionika u kostimima, znači plesnih grupa, glazbenika koji su večer znači, na različitim lokacijama u gradu. Imamo interpretacije poznatih osoba koje su boravile ili posjećivale Opatiju. U 7. mjesecu još i koncert Tonije Centisko, vjerujem da će u Sloveniji biti interesa i za taj koncert. Toni je dosta poznat u Opatiji. Evo moram priznat sad kad smo se vozili za Ljubljanu sam čuo prvi puta njegovu novu pjesmu, ali na slovenskom radiju, ne na hrvatskom. U 8. mjesecu imamo splet sportskih i glazbenih kulturnih događanja. Master Sičići Open, znači radi se o turniru odbojke na pijesku. U biti to je najviši rang turnira u Hrvatskoj, osim Major lige koja se održava u Poreču. Ovo je baš hrvatski organizator turnira. Dolaze iz Slovenije, iz Austrije, iz Mađarske parovi, znači muški i ženski. Turnir se održava na plaži u Ičićima. Imamo također znači, koncert Prljavog kazališta i mastima, hrvatskih glazbenika, a mjesec završavamo sa kulturom, sa Liburnija Film Festivalom, to je festival hrvatskog dokumentarnog filma i Mandrač na Voloskom, znači tradicionalno natjecanje slikara. Kroz 2 dana ima i Mići Mandrač za djecu, znači koji se održava prvi dan ujutro, a onda znači platno preuzimaju vrhunski majstori poput Vedrana koji onda kroz taj dan stvaraju svoja djela sa motivima Voloska. Ostaje nam još kraj godine jesen, znači tu imamo naš učkarski sajam, smotru znači, narodnih običaja, autohtonih životinja koje žive na Učki, autohtonih proizvoda s Učke, pogotovo učkarski sir, ovči. Onda nam je u Lovranu Marunada u listopadu, ove godine 45. Ona se u biti održava jedan vikend u Livnu, jedan u Dobreću i zadnji vikend u Lovranu. I već u 11. mjesecu kreće advent, znači advent u Opatiji, koji naravno ne bi mogao proći bez festivala čokolade, našeg slavnog festivala, 7. do 9. prosinca, pa evo, vjerujem da je veliki izbor događanja i svakako ste pozvani da dođete na bilo koje od njih. Za kraj, evo, još malo kadrova Opatije, čisto da se sjetimo kako je lijepo kod nas.